Danas ćemo govoriti o igračkama za odrasle. Ne o toj vrsti igračka. O ovima. Vidiš, Lego je postao brand koji prelazi granice djetinjstva. Dok svi čeznemo za onim godinama kada smo satima gradili kućice od plastičnih kockica. Sada možeš vidjeti stvari poput ovih. I to nas navodi da se zapitamo kako su plastične kockice postale svjetski poznate. Genijalna ideja i neograničeni san pokrenuli su ovu tvrtku do onoga što je danas. Bog, ja sam Simon, a ti ostani do kraja videa jer otkrivamo pravu priču o tome kako je Lego postao popularan. Jeste li spremni? Krenimo. Iako je započeo iz skromnih početaka, stolar Ole Kirk Christensen stvorio je jednu od najprodavanijih građevinskih igračka na svijetu, Lego. Male obojene plastične kockice, izvorno napravljene od drveta. Evoluirale su tijekom vremena do te mjere savršenstva da ih danas možemo koristiti za stvaranje najkompleksnijih i najfascinantnijih struktura. 11. ožujka 1958. godine preminuo je taj skromni danski stolar. Zahvaljujući svom marljivom radu i odlučnosti, postao je briljantan tvorac jedne od najpoznatijih i najpraćenijih igara na svijetu, slavnog Lega. Ole i njegov najstariji sin, Gottfried, uspjeli su izmisliti zabavnu igru temeljenu na malim, međusobno povezanim plastičnim kockicama koje kad se spoje mogu formirati beskrajne i očaravajuće strukture. Ole Kirk Christensen rođen je u danskom gradu Filskovu 7. travnja 1891. godine. Iako je njegova obitelj bila poprilično siromašna, mladi Ole završio je srednjoškolsko obrazovanje i počeo raditi u tvornici. Kasnije je postao šegrt svog starijeg brata Kristijana i na kraju sam postao majstor stolar. Iako svi znamo što je Lego ili smo barem čuli to ime u nekom trenutku naših života, mnogi ne znaju da je to jedan od najuspješnijih brendova na svijetu. Tvrtka posvećena izradi plastičnih kockica kako bi svako, bez obzira na dob, mogao graditi što god mu padne na pamet. Prvi faktor njihovog uspjeha leži u inovativnosti i originalnosti njihovih proizvoda. Stvorili su videoigre, filmove, zabavne parkove i još mnogo toga. Njihov uspjeh leži u tome što su se prilagodili vremenu, uvijek ostajući u korak s trendovima i tehnološkim napretkom. Drugi faktor koji ih razlikuje od drugih brendova na istom tržištu je njihova originalnost, jer su njihove vrijednosti da osobe budu kreativne te da im nikad ne ponestane materijala za izradu najnovijih ideja. Ova igra okuplja ljude svih dobi da stvaraju što god im mašta dopušta, čineći je izvrsnom obiteljskom aktivnošću bez obzira na dob. Jedan od ključeva njihovog uspjeha je razumijevanje profila njihovih potrošača. Čak i ako nisu u dobi za igru, postoji Lego za svaku priliku. Identificiranje kupca, njihovih interesa i drugih osobnih podataka može biti odskočna daska za stvaranje doista uspješnih proizvoda. Brzo reagiranje i humaniziranje brenda je također plus. Neke od njihovih interakcija s kupcima rezultirale su pozitivnim usmenim preporukama za brend. Na primjer, kad je dijete izgubilo dio, a fali mu baš ta kockica da dovrši svoj rad, Lego bi mu poslao potpuno novi besplatno. Postoji psiholog koji objašnjava ljubav koju imamo prema Lego kockicama, a taj psiholog je sa sveučilišta u Duramu, Charles Fernyhough. On objašnjava da je Lego igračka koja se ne čini da predstavlja nešto posebno, ali može predstavljati bilo što. Upravo to je razlikuje od drugih građevinskih igra gdje se dijelovi moraju koristiti za stvaranje određenog objekta. U posljednjim desetljećima Lego je počeo uvoditi setove s uputama za izgradnju nečeg specifičnog, ali to nije oduzelo bit Lega. Dok ovi Lego setovi dolaze s uputama koje nas uče slijediti logičan redoslijed, dijete ili odrasla osoba mogu prestati slijediti upute u bilo kojem trenutku i preurediti komande ili promijeniti dizajn kako im se sviđa, jer ih apsolutno ništa u tome ne može spriječiti. Zahvaljujući radu znanstvenika u suradnji s Lego zakladom za kreativnost, igru i učenje, ove kockice su sada terapijski alat jer potiču određene neuronske procese u mozgu koji se kombiniraju sa različitim vještinama i vode stjecanju novih sposobnosti. Tako je Lego prestao biti jednostavna igračka, već dio razvoja djeteta. Nesumnjivo, to ga je učinilo divovskom tvrtkom kakva je danas, otvarajući proširenje svoje tvornice u Cienega de Flores u Meksiku, čime je postala najveća tvornica kockica na svijetu. Investicija je iznosila $507 milijuna, a korištena je za dodavanje još dvije zgrade tvornici, koje zajedno pokrivaju više od 33.000 kvadratnih metara. To uključuje novi skladišni prostor visokog skladištenja s kapacitetom od 676.000 kartona i 69.000 paleta.
a njen maksimalni kapacitet je izvoz 2,1 milijardi kockica godišnje. S ovim proširenjem tvrtka će stvoriti tisuće novih radnih mjesta uz 5000 koje već nudi. Vrijedi spomenuti da tvornica Cienega de Flores opslužuje sva tržišta širom Amerike. Možemo zaključiti da, iako se svijet mijenja i djeca stalno igraju igrice na konzolama i računalima, neke će igre vjerojatno zauvijek ostati popularne. Kao što je Lego, brand koji postoji više od 90 godina i vjerujemo da nikada neće izumrijeti. Nebitno jeste li ih ikad slagali ili ne, jedno morate priznati, nikad ne bi htjeli bosi stati na jednu od tih kockica. Nadam se da ste uživali u ovom videu i da je probudio nostalgiju vama. Ako vas zanima zašto će GTA 6 biti najprodavanija igra, obavezno pogledajte ovaj video. A za kraj, Simon says subscribe!